Čekaj, koje su mi točke do penoga povoda? Časovnik je tu, a? Šta će viš? Šta će? Jura kad našao. Da, Jura je Stevo popravio, inače Stevo je bio u mlađim danima. Bolje vam je. Muzičar je biti čao. Duga kosa do ovde, ovako. Pukni ga za ušiju. Stevo je bio rock and roll. Drugo je danas i malo ostavi komodira, ali ne znam. Malo otvoriti ovo. Da imam gostu, čisto mi skiva sa kola. Ne, ali ne znam da je uopće postavit vanjsku jedinicu. Zašto vanjsku jedinicu? Ima unutar. Ima pokret, ništo. Ona, ja. Gospodine predsjedniče, ja bih vas nešto zamolio. Ako ćete uvažiti. Da idemo glasiti. Dajte, počnite, molim. Čekaj da vidimo jesmo smo svi. A jesmo, evo, svi smo. Koga? Nema šut. A koga nema, može se bez njega. Koga nema? Evo, nakon pauze vraćamo se, ovaj prelazimo na drugu točku dnevnog reda, prihvaćanje izvoda i zapisnika sa 14. i 15. sjednice Gradskog vijeća grada Otočca. Gospodine Grčević, primjer. Za! Za, aha, evo mislim da ima kakvu primjer, mislim da imate neku primjer. Ne mogu imati na sve primjer. Dobro, okej. Neko drugi? Nema. Ko je za ovakve izvode? Slobodno. Da, 14 i 15, da. Ajmo oba da zajedno. Tako je. Suzdržani, protiv, nema, 11. Prelazimo na treću točku, prijedlog odluke o odluci o financiranju političkih stranaka i nezavisnih vijećnika za 2024. godinu. Prijedlog je odluka imate. U skladu sa zakonom o financiranju političkih stranaka predloženo je da se za 14 članova gradskog vijeća isplati 4.964 eura. 14 pa svima jednako. Otvaram raspravu, tko što za dodat. Nema, hvala, zatvaram. Ko je za ovakav prijedlog odluke? Suzdržani, protiv, nema. Pet točka, da. Svom radu predstavničkom dijelu jedinicu lokalne samouprave, to je gradsko vijeće, dostaviti
izvješće tekuće godine za prethodnu kalendarsku godinu. Ja bih se na ovome početku zamolio svoga voditelja Čistoće, gospodina Marka Žubrinića, pošto je on izradio njegov odjel sa službom ovo izvješće, da u kratkim crtama iznese što je bitno, a dalje vam stojimo odgovore na sva pitanja što vas bude zanimljivo. Evo, kolega Žubrinić. Dobro. Poštovani dame i gospodo, pozdravljam sve. Izvještaj je u Excelu koji je napravljeno Ministarstvo gospodarstva, koji se svake godine predaje da se što je obožujem kao Ministarstvo gospodarstva u sektoru statistike otpada. Znači, ove godine je on čak i promijenjen, nestale su neke kolone koje su prije bile, sad su samo došle kolone sa brojem stanovnika, sa brojem kućanstava po tromjesečima, sa prihodima i rashodima i sa ukupnim brojem dostupnih odvoza u svim naseljima. Znači, jednostavno na sve stranice prije bilo u desetak stranica. Tako da u oko 4100 korisnika koristi javnu uslugu Gradske d.o.o. za zbrinjavanje rješavanja komunalnog otpada i ima jedno reciklažno dvorište koje je u sklopu odlagališta otpada, koje je broj 58, unesen i očevidnik istog Ministarstva gospodarstva. Tu 22 su naselja kroz koja prolazi usluga, uglavnom 100% usluga prolazi kroz 100% naselja na području Grada. I dole su vam prihodi i rashodi, ono što je najbitnije za javnu uslugu, prihodi su 384.000, rashodi su 465.000, razlika je minus 81.000 eura za 2023. godinu, treću godinu za redom je javna usluga u minusu 80.000 eura. Evo, ako meni još dozvoljavate da se ja uključim, kao što je rekao voditelj Čistoće poduzeća Gradska d.o.o., znači ovo je obrazac na koji mi ne možemo dodatno utjecati, to je obrazac koji se ne da mijenjati, nego samo se moraju unositi podaci kako format obrazca, odnosno Excel dozvoljava. Šta je tu bitno? Evo, što je i kazao, što je Marko kazao, znači ovdje su najbitnije da se vidi koja je to razlika prihoda ili razlika od prikupljanja miješanog komunalnog otpada, znači da bi taj sustav funkcionirao, tu se u točnom iznosu radi u godišnjem iznosu od manjka 80.753 eura i 0,8 lipa. I to je ta ekonomski opravdana cijena koja u točku što smo prijedlog odluke o načinu prikupljanja javne usluge, znači iz ovog obrasca sačinjuje se ova posebna odluka koja smo znači prolongirali za sljedeći put, gdje ćemo ispoštovati još jedan puta, budući da u prošloj godini ta odluka nije bila donesena od strane gradskog vijeća, a u biti to je odluka predstavničkog tijela. Isto želim napomenuti, to nije odluka Gradske d.o.o., nego to je odluka gradskog vijeća, a Gradska d.o.o. se te odluke mora pridržavati. Mi ćemo za sljedeću sjednicu, budući da je novi IRDO obrazac, znači u onoj prošloj odluci je bio IRDO obrazac, odnosno ovo izvješće je bilo za 2022. godinu, sad imamo izvješće za 2023. Budući da su tu opet troškovi se mijenjali, jer svjedoci smo na dnevnoj bazi, da ne govorim na godišnjoj, na dnevnoj mjesečnoj bazi, da dolazi do poskupljenja raznoraznih energenata i svih ostalih čimbenika koji tvore cijenu, osnovne minimalne jedinične cijene, ćemo uputiti na javno savjetovanje građanima i molio bih vas ovim putem da se svi i vi kao vijećnici uključite u javno savjetovanje koje će biti u narednim danima objavljeno na stranicama grada Otočca. Kad prođe taj zakonski rok, znači što mora proći, prijedlog odluke ćemo ponovno zajedno razmotriti na sljedećoj sjednici gradskog vijeća, a napravit ćemo jednu prezentaciju i pokazati koji svi troškovi ulaze u osnovnu cijenu minimalne naknade, odnosno mi, kako kažemo našim domaćim rječnikom, u tu fiksnu naknadu. Ja znam da je nepopularno, da je nepopularna mjera i nije vrijeme, nikad nije dobro vrijeme za poskupljenje, ali mogu vam reći da stvarno troškovi drastično rastu, a nažalost korisnika usluge je svakim danom sve manje i manje. Bez obzira na ove troškove, mi da imamo sve veći i veći broj godišnjih korisnika, normalno da bi krajnja cijena bila prema korisnicima manja. Ja bi isto bio najsretniji kao korisnik usluge da nam je mjesečni račun manji, ali sad smatram, evo, samo ću nadovezati što nije ova točka dnevnog reda, znači ni 10 eura mjesečni odvoz, 5 odvoza, to je 4 odvoza mjesečnog komunalnog otpada, jedan odvoz primarne selekcije, znači 5 odvoza mjesečno, govorim s PDV-om, PDV nije naš, PDV je samo prolazna stavka koja se prosljeđuje i ispod 10 eura.
a da vam ne govorim koliko su mjesečni troškovi i goriva i održavanja vozila, svake godine su vozila sve starija i starija, gdje je servis i servis na dogradnje i izrazito skupi itd. Ali evo, ostavimo to za sljedeću sjednicu gradskog vijeća gdje ćemo prikazati i analizirati sve troškove i molio bi da se svi zajednički uključimo i u ovu što bude javno savjetovanje, javnu raspravu preko weba i na samoj sjednici. I kogod želi biti tim koji će sudjelovati u raspravi, u analizi troškova, evo, slobodno vas stojimo na raspolaganju. Hvala, gospodine Popić. Idemo u izradu nove odluke, gospodine Grčević. Evo sam gospodinu izlagatelju Prpiću zatim pitanja. Slobodno. Koliko imate zaposleni vi, gospodin Popić, sada firme? Evo, na današnji dan to su promijenjale, znači brojke i to 63 zaposlena. Jer vi smatrate da je 63 brojka prevelika poduzeću? Plus imate sezonske radnike koji su iz ovih, kako se to zove? Mislim da je to optimalna brojka. Ja vam govorim od 63 djelatnika, mislim sad točno nemojte me hvatati na jedan, dva djelatnika, da je njih 7 na bolovanju, odnosno što dugotrajno bolovanje, što bolovanje zbog raznih bolesti itd. Da efektivno radnika, ja njih moram brojiti kao radnika, ali tu smo negdje na 54-5, evo tako. A recite mi, kako je sada obrazloženje, ili ne znam zašto, u zadnje 2-3 godine, a obim poslova je ostao isti, zašto se povisio 63, ste rekli, tako? Da. Zašto se povisio broj radnika za 12? Dobro. Kao što ste i sami na početku, zato što smo i dodatne poslove našli, znači gradska DO, mi smo jedno poduzeće koje je na tržištu rada. Prije je to bio broj 50-ak, 51 plus sezonski radnik. 48, 9, 51. Jednostavni smo primorani, budući da je do radnika sve teže i teže doći, nastojali smo godinama sezonci, što jesu sve nepopravljivo, sezonci koji jesu u poduzeću, ponuditi im stalan radni odnos da ne gubimo te ljude. Danas je jako teško naći stalnog zaposlenika. Evo sad imamo problem govorimo, jedna djelatnica je otišla na rodilni dopust, zašto na radu. Jedva smo našli, evo ovaj put, samo jedna djelatnica se javila stručnjak zaštite na radu, a mi smo zakonski obvezni sad da idemo sad tu kalkulirati. Znači, nakon 40 dana ona je na teret KZZO-a, ja tu imam godišnje, karikiram 100 i nešto, odnosno, ajmo reći, 20.000 eura uštede, ali jednostavno zakon je propisao da firma koja ima 50 i više zaposlenih mora imat zaposlenog stručnjaka zaštite na radu. Meni bi isplativije bilo mjesečno platiti honorar jednoj firmi koja se bavi s tim, zakon mi to ne dozvoljava, nego moram pronaći novu osobu. Tako i što se tiče svih radnih jedinica. Na svakom kamionu mora imati dva čovjeka na utovar otpada, odnosno dva čovjeka na posadi i jedan vozač. Dva kamiona, to je automatski 6 ljudi. A ovo što vam govorim zašto se poveća broj, jer smo sve ove sezonce koji su radili, smo ostavili u stalnom radnom odnosu što se tiče radnike na uređivanju grada, što se tiče radnicima koji rade na grobima i na ukopima, ujedno pojačali radnici koji su navezani za zimsku službu, a ove godine je relativno mal prihod za zimsku službu, ko se nadao da snijega neće biti, a potpisali smo s gradom ugovor za održavanje svih nerazvrstanih cesta u zimskom periodu i sami se nismo nadali da će tu prihod biti malen, a to su određene stavke na koje mi ne možemo utjecati. Tako i što se tiče, govorim, karikiram, broj ukopa u prošloj godini, nemojte mi krivo shvatiti, daleko, daleko je manje nego u prethodnim godinama. Najmanje u zadnjih, bilo je 130 ukopa u 2023. godini. A mi znamo koliko treba 4 nosača plus 2 za svaku raku i tako dalje. To je jednostavno optimalan, govorim, ovo je optimalan broj ljudi koji nam treba da bi naš sustav funkcionirao. Gledajte, 63 imate stalno zaposlene. Da. Dobro, ima nešto. Na ova 63 imate još radnika koji nisu stalno zaposleni. Ne znam, otkud vam taj... I imate javni radovi. Gdje su uprti? U komunalni.
što se, da vas ne prekidam. Gledajte. Djelatnici javnih radova, to možemo vidjeti ovaj na terenu. Ja zašto vas pitam za to? Vidim da su ti radnici iz javnih radova na usluzi nekad sa vašim ljudima i na košenju i na ovom i na onom. Oni su na teret grada i posebnog računa. Znači nisu vama na teretu, na plaći. Ne znam, ja možda... Ne, ne, odgovorit ću, ja sam poslušao do kraja. Da me ovaj začuđuje da ste u tako kratkom roku, a 12-13 djelatnika ukupno bruto, a kažete da ste 80.000 eura manje. Govorimo o dobu. Evo, ostavit ćemo to za drugi put, da sad ne širimo raspravu o tome. Ako mogu samo odgovoriti. Evo sad, bit ću gotov brzo. Vi znate da ćete teško dobiti neku drastično poskupljenje odvoza otpada. Ja vas razumijem što vi govorite. Zašto kažem, upoznat sam sa djelatnosti i problemima unutra. I zadnji put sam rekao je treba da li možete iznaći unutarnji resurs i evo ga gle, javni radovi, a treća opcija je još grad, tu može učestvovati, ima prostora da sufinancira, i jedan od dosta bitnih faktora, ja ću to javno ovdje reći, to je javna tajna, u jednom i drugom poduzeću i u komunalcu, vodoopskrbi i odvodnji, i u Gackoj. Ima vam ljudi, i to značajan broj ljudi, koji uopće ne plaćaju već 20, neki čak i 30 godina ni vodu ni smeće. Ja to ovdje javno i odgovorno vam tvrdim da je to točno. I ako neko misli da nije točno, slobodno, neka me, bez obzira što sam liječnik, neka me tuži. Ne plaćam uslugu. Ima tu i zvučnih imena. Ja sam jedno vrijeme tamo bio predsjednik nadzornog odbora, kod vas. Vi znate šta smo učinili. Bio to stric, ujak, ovaj, onaj stranka. Neki su čak imali izjavu ovakvu, pod predsjednik gradskog vijeća ili predsjednik gradskog vijeća, pa veli, ja sam mislio da mi koji smo u stranci, da mi ne plaćamo smeće. Da ne plaćamo vodu. Je li točno? I još je takvih repova ostalo u Gackoj, malo manje, ali na vodi. Vi bi sjeli na guzicu. Ljudi 30 godina ne plaćaju vodu. Dobro, mislim da je to uža. Ako imate takva saznanja, mi za to nekog čak i nisi prekušajno kazneno... Kazneno djelo je to. To je kazneno. Pa, mislim da bi to onak radi prijaviti. Ovaj. U gradu i u poduzeću znaju imenom i prezimenom. Tko je to? Dobro, mislim, ovo su ozbiljne optužbe, tako da mislim da... Imenom i prezimenom znaju ko su ti korisnici usluge. A ne plaćaju je. Dobro, gospodine Grčević, ali ja bih samo znači, da se držimo Gacke, da se držimo teme, ovo, da stavimo... Ja sam uzbjer, to, da. Ima takvih i ovdje, gdje? Da sad ne širimo. Neću ja sad braniti direktora, da odmah delno jasno. Gdje je postupak i ovrhe, i ovoga, i onoga, onda poduzeće dolazi u problem. Onaj bez ovoga, onaj bez onoga, onaj bez... A znate, ne treba plaćati vodu. A ima pare! Dobra. I to debelo. Može, evo ja bih da gospodin Prkić odgovori ja. Na postavljeno. Tako da, iz ovoga, unaprijed vam kažem, iskalkulirajte to dobro. Ja mislim, nemojte me uzeti sad ovo, možemo se i prepucavati, ovo i ono, to je pitanje od javnosti i naše egzistencije i standarda. Plaćamo najskuplju vodu, gradsko vijeće, vidite da ne vrijedi ništa, nula. Kako jer nije proveden, tako, nije provedena odluka, osnivač poduzeća je gradsko vijeće, tako i komunalca. I onaj tko treba da zastupa interes grada.
ne provodi odluku gradskog vijeća. O čemu govorim? To vam je to, gospodo. To vam je istina. Zato vaša baba, deda, vi i ja i svako plaćamo takvu vodu kako je. Zato plaćamo takvo smeće kako je. Zato što se ponašamo podrepaški i rođački. Ako ja plaćam vodu, ako vi plaćate vodu, zašto Janko Marko ili ne plaćao vodu? Jel shvaćate? Gospodine Grčević, molim vas evo da slabim govor, da se držimo teme, malo da ne širimo sad. A ovo što sam kazao, to je istina. I, evo, riječ, htio sam vam kazati. I apeliram da ta vaša procjena i analiza bude jako, jako dobro pripremljena. Sa svim obrazloženjima i troškova i elemenata nekih gdje možemo sjesti i razgovarati kao vijećnici, kao predstavnici grada i kao poduzeća. Ja ne bih želio da dođete s nečim pa da ne prođe, a da je opravdano i da dovede u pitanje opstojnost gradskog poduzeća za održavanje čistoće. Evo, hvala. Evo, može. Gospodine Prbić, molim vas na pitanja. Ja moram odgovoriti, još ću poslovnik, jer ova pitanja nisu za točku dnevnog reda, ali odgovorit ću. Javni radovi, ne, molim vas lijepo, javni radovi. Javni radovi, ja, ako se dobro ne varam, u prošle godine je bila jedna ili dvije osobe. Sad to grad vodi javne radove. Što se tiče javnih radova, moji svi djelatnici moraju proći, biti obučeni, prvo liječnički, drugo proći zaštitu na radu. Bilo koji je javni radova da sudjeluje na uređenju javnih površina u bilo kojem obliku, ne smije imati kosilicu, sebi ne smije imati trimar i tako dalje. Oni nam samo mogu biti na metli i mogu nam biti na grabiti i tako dalje. Tako da sve je to lijepo zamišljeno, sve to lijepo zvuči, ali meni što se tiče efektivna rad, da li rad u stroju, da većinom rade samo to. Vi shvaćate da vama pitanje nije bilo uključeno. Ne, u redu, ali moram odgovoriti da ljudi znaju, pazite. Meni bi to bilo idealno da ja mogu uzeti javne radove i tako dalje. Normalno da bi uzeo 10 ljudi, pomogao sa zavoda i sve to, ali normalno dok uložimo od njih da prođu sve, meni je jeftinije na kraju uzeti radnika u stalne radne odnose da mogu računati na sve poslove koje treba obavljati sukladno svojem radnom mjestu i da obavlja sukladno našoj procjeni opasnosti svakog radnog mjesta. Sve je to lijepo zamišljeno, ali kad se radniku desi nešto, prvo odgovorna osoba sam tu ja. Zašto je radio s motornom pilom, nema obučena i tako dalje. Svi znamo što je nedavno bilo, nažalost, u Gradskoj, što je nezabilježeno, što se desilo sa smrtnim ishodom. I molim vas, tako da sve je lijepo uzeti malo ovoga, malo onoga, ali meni je najčišće i najbolje uzeti radnika, da li je to neodređeno, neodređeno, i imati svu osposobljenost za rad na bilo kakav način. Što se tiče javnih radova, to je ingerencija grada. Što se tiče što ste rekli da sljedeći put pripremimo nacrt odluke o načinu i uvjetima pružanja. Svu analizu ćemo napraviti. To nije odluka Gacke, evo ponavljam, to nije odluka Slavina Frpća, to je odluka predstavničkog tijela. Kako donesete odluku, tako će biti. Ja sam dužan kao odgovorna osoba u poduzeću poštivati odluku i raditi sukladno odluci ovoga koja se donese. Samo jedno pitanje. Normalno da ćemo gledati, vjerujem da je tu i kao gradonačelnik sebe, da ćemo gledati sve to probati, vidjeti što više može i grad jednim dijelom i što sad subvencionira 10% mjesečnog računa. I sad, znači 2018. donesena odluka i sada da bi što manje rasteretili građane grada Otočca. Normalno da ćemo biti, zato i jesmo, da kažemo jesmo svi zajedno i mi živimo i radimo u toj firmi, gledali krajnji rok za donošenje ove prve nacrta odluka što nije prošlo, pa se sad uključio državni inspektorat i nažalost, kome će kazna doći, gradsko vijeće nije doneslo tu odluku, a državni inspektorat, ko će odgovarati za tu odluku, gradonačelnik, ne gradsko vijeće, to je krivo zakonom postavljeno, nažalost, tako je. I što se tiče ovo za neplaćo, ne ulazimo u susjedno poduzeće komunalno zdravstvo, niti imam pravo govoriti, niti imam saznanje koje ne plaćaša, a što se tiče gradsko, slobodno je provjerljivo, kogod nije platio ide sustav ovrhe, a da ne govorim da je u prva tri mjeseca bila prošle godine državna revizija točno 92 dana. Pročešljani su svi korisnici i ukupan broj korisnika ko ne plaća mora biti suklonci, znači odjavljen na godinu dana od korištenja javne usluge, a to mora opet dokazati sa raznim potvrdama da nema potrošnje električne energije, da nema potrošnju od vode, tako da može na godinu dana, odnosno do 31. siječnja tekuće godine biti oslobođen. Ne radimo mi da od jutra oslobađamo ovog onoga i koja je stranka. Slobodno govorim javno i tu se snima da je taj podatak vrlo lako provjerljiv i stojim iza toga.
Evo, hvala lijepo. Hvala, gospodine Petrović. Ja vidim po ovim podacima da ste bili u velikim problemima. Znači... Samo molim Slavena da objasni, mislim da pojasni za šta su ovo podaci, mislim, poduzeće nije u velikim problemima. To, ne, poduzeće nije, evo, kolega Župića je sam znači. Samo da taj bio da nas dvojimo, da pojasnimo. Da, dvojimo, da je naši... Gospodin Lukićević bi odgovorio, znam zašto ovo, mislim da nije to nije dobro isto referirao. Ovo su podaci samo za javnu uslugu odvoza mješovitog komunalnog otpada od vrata do vrata i stanke. Ta je usluga u minusu godišnje 80.000 eura. Ukopi, košnja, zimska, nema veze s ovim. Sa filmom, sa njihovim prihodima i razvoj. Znači, tih 63 djelatnika ne rade ovdje. Rade 14. I tih 14 je u toj cijeni. I ta cijena je manjak 80.000 eura godišnje. Znači, od sustava prikupljeno, otpada što kamion ide i... Pitanje je apsolutno bilo ciljano. Sad ću vam reći zašto. Vi kažete da imate 80.000 eura na segmentu zbrinjavanja i prikupljanja i odvoza... Sakupljanja, sakupljanja i prijevoza otpada. Imate 80.000 eura. Gubitak. Recite mi, ove godine, odnosno sljedeće minule godine, jeste li vršili sanacije divljih odlagališta? Jesmo. Koliko je to koštalo? Pa sad vam moram iza... Radili smo preko grada i preko Fonda zaštite okoliša. Znači, to je okončena situacija, išla negdje, ako se ne varam, na 90.000 eura s PDV-om. 90.000 eura? Ko je to platio? 90% Fond za zaštite okoliša i grad 10%. Gledajte sad šta vam govorim. Skoro 100.000 eura. Da. A vi ste 80.000 u minusu. Da. Je li to nepoštivanje odluke i nadzora o prikupljanju otpada? Je li to tih 80.000 eura plus 20 još? Znači, da je nadzor o prikupljanju otpada, šta nije u vašoj domeni, vi niste dobro razumjeli šta sam ja kazao i pitao. Vi bi bili 20.000 eura u plusu. A onaj tko treba da odradi nadzor i da usmjeri to da se naplati, vi bi imali 20.000 eura više, a ne 80.000 eura manje. A molim vas lijepo, ajde, ne treba biti puno pametan, ne treba biti Einstein. Znači, neko je odložio u prirodu ili nezakonito 100.000 eura otpada raznih vrsta. To mi svi možemo vidjeti. Ja sam i malo prije govorio o tome. Ovo je otpad, to košta, neko će to platiti što se ovo zbrinjava. To je taj, gospodine Prpiću, manjak gdje se vama pojavljuje manjak. Zato je... Čekajte, niste ga naplatili, molim vas. Meni je smiješno. Vama je smiješno. Ajmo imati malo dijaloga, molim vas. Super. Ako je vama to smiješno, da netko mora platiti 100.000 eura otpada koji je tu na licu mjesta, vi ga niste zaprimili. Šta to govori? Gospodine Prpić, molim vas, odgovorite. Tu su obrazloženja suvišna. Da možete dozvoliti riječ. Tako da ne. Rekao sam na početku da ću probati što jednostavnim rječnikom kazati određene stvari. Sad ću probati rječnikom na nivou dječjeg vrtića. A taj prihod uopće niti može, niti ulazi u ovaj prihod koji je od javne usluge prikupljanja otpada. Taj prihod je znači kad kamion prolazi svaku liniju, svaki dan u našim naseljima, četiri komunalni otpad, četiri puta mjesečno plus primarna selekcija 5, to su ti troškovi. To apsolutno sanacija je ova, sanacija
građevinskog dijela, glomaznog dijela, ima nešto i otpadnih guma, drveta, plastike, to apsolutno ne ulazi. Pa sustav je tako, država je to po zakonske odredbe tako, tako pokazala. Pa ne mogu ja, pa idealno bi bilo da prelijevamo troškove iz jedne radne jedinice u drugo. I da poduzeće Gradska Dio, ja dobro znam što sam odgovorio, malo smo skrenuli što tiče broja radnika i druge radne jedinice. I ovo sad do 34. se predaje izvješće o poslovanju za 2023. pozitivno, hvala Bogu, postoji. Ali ovo je samo od javnog prikupljanja, ovo je takozvana osnovna minimalna jedinična cijena, odnosno onaj naš fiksni dio. Sustav mora funkcionirati, da li je svaka kuća iznesla kantu ili ne, ali kamion mora prolaziti to selo. I to su ti troškovi unutra, bruto plaća radnika koji su na tom kamionu, troškovi održavanja kamiona, troškovi goriva i sve ostalo. A druga je stavka, opet u varijabilnom dijelu, što je sustav račun formirano, dva dijela u varijabilnom dijelu su troškovi deponiranja. To će ostati isti. Ta cijena se ne... Smiješan je govoriti, a ovaj prihod je sad u 2023. što je realizirao 90.000 eura, u 24. ispričavam se, nedavno smo situirali situaciju, ne može ni biti vidljiv, ali nije sastavni dio ove odluke. Ovo je samo za osiguravanje javne usluge, to ne možemo reći, bilo bi idealno kad je ovako, mislim, smiješan je odgovarati više ovako. Dajmo, ajmo razumjeti, ajmo pročitati što znači javna usluga prikupljanja. To je naš osnovna minimalna jedinična cijena što je osnovno sustav mora funkcionirati. Kamion mora prolaziti i vidjeti koji iznos u kantu zonata. To su ti troškovi, a na sljedećoj sjednici ćete dobiti svu analizu troškova. A, jel, i sama odluka i zakon je propisao ekonomski opravdana cijena. Znači ona mora biti koja ovdje pokazuje u obrascu. Vrlo jednostavno je doći do ovoga podatka. Ukupni rashodi što su vam ovdje 465.054,26 podijeli se na broj korisnika usluge koji koriste usluge, to vam je taj fiksni dio, odnosno osam minimalna jedinična cijena. Nije frizirana ni politička odluka, pa ćemo još 12 ljudi zaposliti ako nam prođe ta cijena. I ta normalno da ide u sve nadležne institucije, u nadležno ministarstvo gospodarstva i u reviziju i tako dalje, gdje nam prati koje su cijene i da li je ekonomski opravdana cijena, da nije ekonomski opravdana cijena, znači revizija odmah reagira prema meni, pa ne mogu ja donositi takve odluke, da ne kažem neke smiješne. Evo, hvala lijepo. Gospodine Rešković. Evo, samo jedno pitanje, oprostite dok smo, evo, sekundu, dok smo ovdje u odgovoru, gledajte. Pogrešno ste opet razumijeli. Nisam. Koja jedinica prikupila glomazni otpad? Kako mislite koja jedinica? Koja radna jedinica? Da li ova radna jedinica o kojoj sad govorite? Da li ona prikuplja glomazni otpad? Da, radna jedinica. A molim vas, a šta sam ja pogrešno kazao? A to nema veze s ovom. Ali taj je otpad bačen, a niste naplatili to prikupljanje. Nego je... A kako su naplatili ako je bačeno u prirodu ekstra i moralo se financirati s drugog puta, ne vi, nego je neko drugi morao financirati, a vi niste uzeli novac za to. Niste to uspjeli naplatiti jer nije vama ni ponuđen taj otpad, nego je netko samovoljno bacio to u prirodu. Ali vi niste, ali čekajte, ali vi ste to trebali pokupiti i naplatiti, ali vi to niste pokupili ni naplatili. A šta sam onda rekao? Zašto? Službe koje trebaju to nadzirati, ne nadziru to, a vi ste tu onda grbavi. Niste uzeli novac. Gospodine Grčević, molim vas, ajde, evo. Evo, ja neću više. Stvarno ne razumijem vas. Neću više ništa pitat. Bože, hvala, hvala. Odgovor hvala. Na pitanje što vam nisam postavio, tako, u toj formi. Ništa pitat, molim vas. Evo, neću. Može, okay. Grčević, evo, ja bi samo, ja bi se vratio na ovo, znači, odvoz. Vidim, gospodine direktore, Marko, da će tu biti u budućnosti velikih problema. Šta se događa? Stanovništvo pada, cijena rasta. Dokle će to ići? Ko će to subvencirati, ko će to plaćati? Znači, svaki dan... Znači, da idemo dalje. Znači, da je tu lokalna samouprava i gradonačelnik možda snosi krivicu, što grad se pusti. Za prošle izbore imamo 8600 glasača, sad imamo 7300. Za 3 godine, 4 ćemo imati 5200. Porašće još nafta, porašće, kamion će još biti stariji, treba će više ulagati u firmu, a nas ima manje. Ko će to plaćati? Ajmo to donesti u sljedećoj što vi morate razraditi. Ko će to plaćati? Mogu vam ja odmah odgovoriti kako zakonski u zakonu gospodarenja otpada onečišćivač plaća, ja sam sve kazao. Da. Nažalost, ja se slažem s vama, ali je zakonski odredba svako i čak je sad izmjena zakona o gospodarenju će ići, to će ići sad vlada, tako dalje, ide izmjena da bi se svake godine
donosila nova cijena o čemu mi sad raspravljamo. Jer normalno da troškovi svake godine su rastu. Slažem se s vama. Kamo sreće da mi uvedemo svaki mjesec 50 novih korisnika za domaćinstvo, pa bi to svake godine bila manja cijena, a troškovi rastu, biti i sami, hvala Bogu, na svima. Da li ćemo naplaćivati komunalnu naknadu kroz Kralja Zvonimira prazni objekt? Koja je to sredstva? To lokalna samouprava i ove službe koje rade da razmišljaju o tome. Tu imamo 50 praznih objekata. Znači, naplaćaju komunalnu naknadu ne po Janku ni Marku, nego svima, pa ne ide u proračun, pa ćemo iz proračuna financirati smeće, jer nas ima manje, a cijene rade. I druga stvar, ovo što je došlo do ovog komunalnog otpada, opet po živicama i tamo, mi smo i prethodna vlast jedva je naučila i asocirala ljude da to stavljaju u kontejnere. Kontejneri su se maknuli iz sela da bi bila veća, znači da bi se više otpada odpeo. Sad je donešena odluka da vozio ne vozio 42 kune, ne znam, 60 lipa je po. 6,45. To, ne, ali sad moram gore. Okay. Znači, opet, ako ne voziš i nemaš otpada, imaš dobit, imaš novac. Stavi te kontejnere na 4 mjesta da mora do negdje nešto baciti da se može tamo odpenjati. A opet vam govorim, što bacaju? Imali smo mi kontejnere. Zakon vam to ne dozvoljava. Zašto? Zakon ne dozvoljava, pazite. Ivane, ja vas razumijem što vi hoćete kazati. Imamo divlje deponije nepotrebno. Ja se uvijek slikam. Samo da vam kažem, evo mi već u suradnji sa tim zelenima, ja sam i u ribolovnoj i u lovačkoj udruzi, mi već 3 puta čistimo u zadnjih 5 godina, dajte mi kontejnere, 3 kontejnera sa izvora rijeke. A i to mještani tog sela svagdje bacaju, ne samo kod vas, nego diraju cijele naše grada. Da, to su opet troškovi. Da, opet troškovi, slažem se. I opet je to na trošak grada. Da, to nije. Mislim da to treba više osvrnuti na edukaciju ljudi, mislim. Ma i kažnjavaj. Pa dobro, bit će treća kaseta, tu će dolaziti, stranom ove. Bude se pretova na stanice gotova i ide se prema tenciju. Čemu pravite treću kasetu? Dok bude, još nije centar za gospodarenje, kad zaživi centar za gospodarenje, ovo je sve preduvjet i drugi su spremni. Evo, gradonačelnik bi dao riječ. Samo da podsjetim gospodina Oreškovića da je pad stanovništva u cijeloj Hrvatskoj, Ličko-senjskoj županiji i svim gradovima zbog loših politika koje su kreirane u zadnjih 30 godina. I nažalost, teško će se taj trend promijeniti, ali evo, nastojat ćemo da trendovi budu pozitivni. Propuštene su prilike, puno grešaka je napravljeno i sada želite neko instant rješenje. Da. U politici to tako ne funkcionira. Da, problem je u tome u čitavoj državi da je pad i iseljavanje i to, ali neki gradovi su veći, neki manji, neki će dodati to vaše podnijete, ali kod nas je to, evo vidite, s podataka, to je 4000 kućanstava i ništa više, gotovo. To je zapravljeno. Zapravljeno. Ali je kriva je kokoš, šta je jaje snjela. Vi će ovim što kuva, nemoj djece. Dobro, manje kućanstva je kokoš smjela jaje snest. Direktora, gospodina Prpića. Onda se okotila nove kokoš, pa ne znam zobati. Ova tema, vidim da je, malo sam to čitao, tu se vuče dosta i 19. i 20. godina, ali to izgleda dosta složeno, bako na neki način bi trebalo biti jednostavno, a to je vrlo komplicirano. I pre tome, koliko sam shvatio direktora Prpića, da je ovdje problem ove jedinice koja odvoze ovaj smoć kod nas, a to je ovih 14-15 koji svaki dan odvozio to, jel to tako, jel sam dobro shvatio? Da ovi svaki dan ko vozi, recimo srijedno vozi kod mene, jel? Ma do mene linije, znači kratki se osjeća. To je možda jedno 14-15, dakle znači to nije globalno poduzeće Gacka. Ne. Zato to hoću reći, a Gacka kao poduzeće, komunalac kao poduzeće, vatrogasci i hitna su srce grada. Dakle, ako drugi, znači, trebamo stati da zajedničkim snagama pokušamo naći najoptimalnije rješenje koje bi bilo za građane grada Otočca. A koje je to rješenje ovoga slučaja? Treba se možda, ovo što ste rekli da će biti javna rasprava, dakle, ja bih tu predložio da vi jednu radnu skupinu
oformite, koja bi pravovremeno informirala građane o čemu se radi, jer najlakše je povisiti cijenu, ali mislim nije cilj, ja mislim prošli put da si nesretniji bio direktore vi kad ste inicijera poskupila, tako dalje. Jel? Tako da ja s te strane gledam ovo kao jedan ozbiljni problem, a da li sami ustroj gradske traži neke nove modele, recimo odvajanja, recimo ribarstvo od ovoga, to je pitanje budućnosti i ne bih u to ulazio, ali ovoga momenta ne znam kako, što bih rekao, rekao bih samo da podržavam ovu ideju da se ide na javnu raspravu, da idete, da se ne ide sa cijenom odmah prije nego što se to provede, i to bi bilo nakon toga da sjednemo za stol i da raspravimo. Jer ako možemo, uglavnom, ako počnemo prelaziti u neke druge vode, međusobno udruživanje i tako dalje, ne bi bilo dobro. To što se tiče ovoga samoga poduzeća gradske, to su ljudi koji su vrijedni, a što se tiče zaposlenosti ljudi, tu se, ja mislim da svako zapošljavanje na ovome području treba imati podršku, ali da li gradska kao lokalna institucija može imati neke potpore od ministarstva zaštite okoliša i tako dalje, dakle viši instanci, Hrvatskih voda, Hrvatskih šuma i tako dalje, koji bi recimo dali neki suport vama da lakše to te troškove građani podnesu. Jer ovo što kolega Orešević kaže, nas je sve manje, ali bogatstvo naše ostaje. Ne može niko reći da Lika nije bogata. Em vodom, em šumom, em suncem i tako dalje. Sve se radi. Prema tome i cilj je nama i demografski da bude ta cijena što niža i da stvorimo jedan konsenzus oko stava što napraviti. Evo, to je za mene ključno, ja bih s tim završio ovo što je Vijećnik Miletić, evo, hvala lijepa na tome. Znači, već smo sve rekli da ne ponavljamo se, nije ni nama cilj je opteretiti građani ni gradu i tako dalje, ali jednostavno situacija je takva kako je. To ćemo na sljedećoj, samo vam kazati da opet ne bi došlo do dilema, ovo je znači minus od javne osobne prikupljanja, a to uopće nema sa što će biti na narednim sjednicama, će biti izvješće o poslovanju poduzeća Gradska d.o.o., znači po svim radnim jedinicama, pa se vidjeti da je Gradska d.o.o. pozdana posao, nego ovo je samo od usluge prikupljanja mješnog ponovnog otpada. Neko rješenje će se naći. Neko bi vjerujem da će se rješenje naći, ali zakon je tu jako dobro postavio ovo. Slažem se i s vama i sa gospodinom Ivicom i tako dalje, ali jednostavno se već u zakonu onečišćivač plaća. Zna se koji je onečišćivač, onaj koji proizvodi otpad, on sam plaća. Zakon je već davno, ne samo kod nas. Ovo znači je zakon koji je donesla Vlada Republike Hrvatske, primjenjuje se na svim gradovima općina, i mi smo jedni od manjih što se tiče naših mjesečnih računa, ne možemo se mjeriti sa Zagrebu. Kad neko kaže, joj, meni u stambenoj zgradi u Zagrebu, kad je jedna Malutica, samo onaj kvart Malutica ima veći broj korisnika usluge i stvarno nikad ne cijeli grad toči. Ali hvala ćemo na narodne sjednice. Evo, samo malo da rečem. Znači, mi do sada imamo jednu olakšavajuću mjeru za građane. To znate da je našo gradsko vijeće, da je naš rasor za prije. Grad sufinancira svaki račun odvoza smeća sa 10%. Za konkretno, da vam kažem koliko je to u prošloj godini, je to iznosilo 43.397 eura. Znači, mi već sada sufinanciramo građanima u ovoj cijeni. Znači, o ovim svim mogućnostima, mislimo da sljedeće sjednici, kad se pripremi materijal, raspravljati, mjesec dana će biti savjetovan i ovo gradsko vijeće će donesti tu odluku i donest će ono što je po zakonu obavezno, visinu toga, ajmo ga nazvati, fiksnog dijela cijene. Slaven ne može primijeniti nikakav novi do gradsko vijeće ne donese. Mišljeni smo da ono što bi trebalo nakon toga donesti cjenik za ovaj varijabilni dio, da se uopće neće dirati, on će ostati na razini ovoj. Znači ono što je za količinu odvezene otpada.
A to je sve tema sljedeće sjednice gradskog vijeća. Ovo sad mi smo išli, predloge mi već neke ima, i gradonačelnik, i ja, i Slaven, i predsjednik vijeća, imat ćemo i svi, tako pravite, znači vi ste jedini koji sada može te donesti visinu fiksnog dijela. Niko se da sad informaciju da vi... A Stevo, šta vi sad gledajte, šta vi sad radite, gledajte, kad vi sad tako govorite. Mi radimo, znači onda suprotno od upute i ministarstva zaštite okoliša i vlade. Mi potičemo da plaćamo više što predamo manje. Umjesto uputa i stav ministarstva zaštite okoliša i vlade, i stav je bio ovakav, a demantirajte me ako lažem. Šta manje predaš, manje ćeš platiti. A šta mi sad radimo? Mi sad s ovim potrebom plaćamo više. Zašto? Zašto? Kaka je to sad poruka? Koja je poruka? Kaka je to poruka? Plaćat ćemo više, tako? Ma ljude ne zanima, ovo je ljude zanima krajnji račun. Da li je taj račun na fiksnom ili na stvarno odvezanom dijelu? Šta to znači Juri i Marku, ako mu je prije račun bio 50 eura i sad će ostati 50 eura? Kaže, ne, poskupit će 5. Šta je poskupilo? Nije poskupio odvoz stvarne količine otpada, nego je poskupio, znači, start, hladan pogon. Ja shvaćam da je poskupio poskupljenje energenta, poskupljenje ovoga, poskupljenje, shvaćam to. Ali to kako ste onda rekli, to ne drži vodu. Pa što sam ja rekao? A to što sam vam sad kazao. A, gospodine Grku, zakon je rekao da se fiksni dio odvoza otpada određuje na ovaj način kako vam je. Točno. Znači odlukom i gradsko vijeće. Rekao je da se uzimaju ekonomski pokazatelji koliko bi bio. Na prošloj sjednici gradskog, odnosno u prošle godine u 7. mjesecu, smo imali da bi primjenjujući te zakonske, ajmo reći, preporuke, kako vi i hoćete nazvat, došlo bi se da taj fiksni dio bude 9,67, čini mi se. Imali smo takvu situaciju prije 10 godina. To je bilo prije kad ste vi bili predsjednik nadzornog odbora. Trebali bi znati. Da se nadam da znate. Bilo je određeno cjenikom. Tako je, i fiksni i varijabilni dio. Varijabilni dio je sad, ne znam, 0,6 koliko? 0,96. 5,7 eura, je li tako? Da, tako, za 4 odvoza mi govorite, ja velim odvoza. I tu smo rekli, to se donosili vi ili direktor. Nije bitno. Samo malo. Sad je, znači, po ovim izračunima 9,67 trebalo biti. 9,69. Mi smo sada rekli da o tome će se razgovarati, da nismo prihvatili taj iznos, da ćemo iznad mogućnosti da ove pokazatelje koji jesu takvi kakvi jesu, koji ne možemo lažirati ni ništa, da ćemo ih pokušati na neki od prijedloga ublažiti. Jel tako? Da ne bude 9, nego da bude 5, primjer. I da ostane na ovoj razini, jer se zbraja ovaj dio koji mora splatiti što je kamion došao i koliko odvoza ima, što je varijabilni dio. Znači ovaj fiksni dio ne utječe na cijenu samo u tome što ga svi moramo plaćati, ima li otpad ili ne ima. Samo malo, o ovome što vi pričate. A šta se je drugo kazao sad? Samo malo, vi ste rekli ovdje da mi utječemo na ovo. Znači, tako je, kako da ne? Nemojte me prekidati. Ni ja vas nisam prekidao. Znači, tu da smanjimo taj dio, ovdje kad kažete da što manje otpada, manje i plaćamo. Tako je. Ako vi imate manje otpada, odvajate otpad, gospodine Grčević, onda ćete imati samo dva odvoza mjesečno. Ne, jedan. Četiri, kao što imamo ja i gospodin Kivicić. Imat ćete dva i platit ćete varijabilni dio manje prema količini odvezenog otpada. Što se tiče ovih odlagališta koje ste okolo isto pričali, da ljudi ne znaju, nemaju gdje baciti, nemaju ovo, nemaju ono. Točno. Pa gospodine Grčević, i trgovačko društvo Gacka je štampalo ove letke,
upućivalo građane kako da se radi. Znači, ako ja imam televizor kod kuće, imam kauč, da ga bacim, umjesto da ga odvezem u škrapu neku, ja ga odvezem na reciklažno dvorište. Predam ga njemu, on ga predaje ovlaštenom sakupljaču. Ja ako imam otpadne gume, ne odvezem u podom i bacim, jer ga mi moramo, po zakonu ga mi moramo zbrinuti i očistiti, ako nije niko drugi. Nego ga odvezem u Metis koji je ovlašteni sakupljač gume, odvezem stari auto, ne bacim ga gore. Znači, u edukaciju građana mi ulažemo. Zakon je tu jasan i glasan na koji način se odlaže otpad. Grad, Otočac, bilo ova vlast ili prijašnja ili ispred prijašnje je omogućen, napravio odlagalište otpada, na komunalnog otpada, što mi uvijek zaboravamo reći, tamo ne može ići sve. Napravio reciklažno dvorište, da možemo baterijice iz tranzistora baciti gore, da možemo odvući otpadno ulje, a ne u podrum, da možemo odvući gumu gore kod njega, da možemo odvući salonit sa krova u Metici ili njemu, on će ga predati oglaštenom. Znači da se mi ponašamo kako treba. Onda ne bi bilo ni sanacije divljih odlagališta otpada. Ali po zakonu, ako je neko natrpao gore, ljudi odvukli, neko ko ne zna, neko i namjerno je odvukao gore, po zakonu jedinica lokalne samouprave dužna taj otpad ukloniti sa javne površine i površine u vlasništvu jedinice lokalne samouprave. Sa privatne površine, ne, nego onaj vlasnik zemljišta. Mi smo to ove godine, znači prijavili se na natječaj fonda, da dobijemo novce od fonda, da i to uredimo. Investirali smo u kamere, da spriječimo tu djelatnost. Naši komunalni redari, govorili vi i ja, možda nisam zadovoljan sa radom previše, ali idu, hvataju počinitelje, pišu kazne, daju prekršajne naloge, znači za sve koje smo mogli hvatiti. Sad ćemo putna kamera i više. Znači, šta bi više grad Otočac mogu napraviti, nego od ovoga, od puno gradova, ću vam reći da smo mi daleko, daleko uskočili u zbrinjavanje otpada. Vi govorimo sad i o pretovarnoj stanici, o Podošu, gdje će se voziti od 2026. ali mi smo od 2027. u Karlovca, komunalni pregled. Tehnički pregled je danas. Znači, napravljena je već pretovarna stanica u sklopu toga velikog projekta. Mislim da grad Otočac, ja dozvoljavam da uvijek se može raditi bolje, ali ne dozvoljavam ni da se omalovažava rad bilo koga ovdje. Da radimo idealno, ne. Sigurno, popravaka ima, poprave se i neki drugi posao. Ali nemojmo uvijek i onda se čudimo što niko ne dolazi u točak. Mi sami po sebe non stop i odnosno dobro napravimo, niko to ne vidi. Govorimo o vodovodu, pa niko ne spominje, ne vidi koliko je vodovoda i ovoga napravljeno u zadnjih godina. Šta smo naslijedili? U 75. ja sam bio dijete kad je radio se glavni vodovod. Čudo se napravilo, ali zakopa se cijev, danas vidimo, čak nam i smeta što na ruku nalazimo s autom, što mi prašina ide u kuću i drugi dan ništa se nije napravilo. Ljudi moji, nismo idealni, ali budimo jedan puta za ovaj gradić. Vi, kako treba, ne moramo se hvaliti, ne treba nam, ne otvaramo bankomate, ne otvaramo zubarske stolice, kako moram tako reći. Veće projekte ne idemo, ne slikamo se, ne slikamo mi šta je znam, ali dajmo malo mi sami da vidimo da nešto je dao. Svaka kritika koja je konstruktivna, usmjerena na nekakav boljitak, daje nekakav prijedlog, svaka čast. Ali nemojmo samo kritika radi kritike i na kraju, dozvolite mi da rečem ili ja sam prestar ili nešto, ja to veliko broj pitanja tu stvarno ne razumijem. Možda i neću. Evo, molim samo... Ja bih molio samo gospodin Branković, evo da kaže, pošto... Pa evo, prvo bih zamolila Stevo, ako možete pojasniti, gradsko vijeće ne osniva poduzeća i nisu, gradsko vijeće nije vlasnik, nije nego je grad Otočac i zato je gradonačelnik skupština, a gradsko vijeće pomaže u transparentnosti donošenja odluka i rada poduzeća. Pravo pomaže, ali da. Jesam li u pravu ili...
Hoćete pojasniti, jer iznova to vrtilo. Osnivač je gradsko vijeće. Osnivač gradsko vijeće. A što ćete, vijećica ne zna koji je osnivač poduzeća na gradu, o čemu da pričamo? Akademski obrazovana građanka. Što piše u sudskom registru? Majko moja. Gospodine Grčević, molim. Piše grada Pakrac, nema veze. No dobro, nema veze. Ovdje, svaki put isto, ali svaki put isto. Dobro, ne dobro, okej. Htjela bih samo, evo, što se tiče ove cijene, mi smo već tražili nekoliko puta kroz gradsko vijeće da dobijemo detaljne izračune ovih cifri, prihoda i rashoda, upravo da bi mogli detaljnije analizirati. To se ne odnosi na cjelokupni rad, ja sad govorim evo za ovo. Mislim da smo dobili detaljan izračun da bi se onda i vidio što to zapravo ulazi u fiksni dio, a da je to i odvoz selektivnog otpada. Pa evo, ja bih vas molila za sljedeći put to, i ako možete možda napraviti usporedbu koliko to manje ljudi predaju količine otpada s obzirom da je odvajanje u tijeku, ako imate podatke, da vidimo u biti koliko se manje odvaja. I stvarno pozvala bih evo i na savjest oko tog odvoza otpada u prirodu, kako vi mene već stalno prozivate, ali evo i vodila sam neke edukacije o otpadu, odaziv nije bio velik, međutim, voziti 5, 10, 15 i ne znam koliko kilometara određeni otpad u podum, ne znam kome se to isplati, a ne isplati mu se platiti 3-4 eura za odvoz. Tako da evo, svašta smo se nagledali, radili smo promotivne filmove gdje smo to snimili, sve je dostupno na YouTube-u, može se pogledati, ali da mi i dalje moramo pričati o tome da ne valja odbacivati otpad u prirodu i da smo mi odgovorni za ono što stvaramo kod kuće, da isto taj otpad nećemo odlagati na naše njive niti u naše dvorište. Ja ne znam da stvarno moramo o tome toliko razgovarati, pa evo, uzmite u obzir sve to kada radite analizu i proračun, a ja bih se zamolila i Marija da vi onda obratite pažnju kad se dostavlja materijal, da smo te stvari tražili već nekoliko puta. Evo. Samo toliko. Mislim da bi mogli detaljnije puno danas vidjeti koje sve vrste otpada se odvozi, da je tu i cijena glomaznog otpada koji se odvozi i papira, stakla, plastike. Evo, vi dodajte to slobodno. Ne, budući ali da mislim da je nekako to u sjeni današnje rasprave. Da, to je bilo, opet se vraćamo malo na početak, to je bilo u planu, jer najprije odluka mora ići na ponovno savjetovanje, budući da ova stara nije donesena. I normalno da ćemo da bude na gradskom vijeću i ove sve analizu troškova da se ne ponavljam 500 puta, što je sastavni dio odluka, ali nije sastavni dio ovoga izvješća. Ovo je samo jedan obrazac što ide na predmet ministarstva. Ali ova odluka o načinu i uvjetima prikupnja otpada što je danas skinuto za dnevnog reda, bit će u cijelosti sva analiza sa svim troškovima sastavni dio odluke, pa ćemo raspraviti o tome. Mi smo to tražili u više navrata upravo zato da možemo detaljnije analizirati, jer ako imamo samo prihode i rashode ukupnu cifru, teško je onda dobiti uvid što sve čine ti prihodi, odnosno ti troškovi. Da li možete... Da li možete vi recimo prihode od odvoženja otpada i prihode od tuđega otpada koje dolazi? Da se može od toga sufinancirati? Ali opet kršimo, znači, gospođa Boskika, ne može se sufinancirati, jer ovo je točno naznačeno iz kojega što sve ulazi u prihod, odnosno što sve ulazi u trošak od javnog prikupljanja. Što vi radite s tima novcima? Molim? A što radite s novcima koji dolaze iz... A opet se ide ulaganje određene opreme, obnavljamo opremu što se tiče komunalnu opremu, pa i sad smo dobili sufinanciranje od Fonda zaštite okoliša i uloženo je za polupozemne spremnike i za održavanje odlagališta i svi ostali troškovi koji idu u tu radnu jedinicu. Kompaktor. Etapno se radi. Da. Pa je i još jedna slika ovog, mislim, sad mi uvijek kritiziramo ovdje. Davno je rekao jedan, ako mi dozvolite, opet ja možda kršim poslovnik, a vidim da ga svi krše. Poslovnik je, evo. Da. Jednostavno, kad su bili određeni investitori, baš sam ja bio s njima i tako dalje, i hrpu da imaju komčeg novca, ložite više, ljudi moji, ja kad vidim vaše sjednice gradskog vijeća po našem aktualnom satu, ne pada mi na pamet, ni ovo rogoši. Oprostite. Mislim, govorim, to je ne samo vas, svi nas. Evo, molim malo lijepo. Baš mi je lijepo ovo bilo slušati, gledajte. Žao mi je, volio bi sad da je gospodin Zelacov. Ovo nisam davno čuo, i gospodin Zelac je lijepo to sve izložio, sam je zamijenio tezu. Nisam znao
gospodine Brtić, to i vama sad kažem, da ste upoznani s tim. Da je zabranjeno pozitivnu kritiku davati. Ja to sad razmišljam i sjedim ovdje u čudu. Ako uprete prstom, nešto što je neoboriva činjenica i istina, veli, samo kritizirati to, ono što stoji. Recite mi šta sam, a sve je zabilježeno, i jednom riječju kritizira, a da nije istina. Gospodin Uzelac, a gradonačelnik mu je dao riječ da to obrazloži, kao pročelnik, slažem se. I na kraju se to pretvori u predavanje da ja kao vijećnik ne mogu ukazati na kritiku. Ja ni jednom riječju nisam kritizirao. Ni jedan dobar potez, ni vas, ni ovoga, ni onoga. Samo sam kazao ono što je istina i malo prije sam ukazao. Imam čak i ovdje 90% stvari argumentirati. Ja ću pozdraviti svaku i jednu dobru namjeru. Ja ću pozdraviti namjeru gradonačelnika da je stvorio dobru zabavu. Meni to nije teško priznat, meni to nije teško reći. Ali ću isto tako kazati da je nedopustivo da tamo i tamo 2, 3 godine, 5 godina bude smeće, da bude... No molim vas, što je vam? Ja o tome govorim. Dobro. Kad sam kazao ovdje sada da će poskupiti, ja jako dobro znam što govorim. Gospodine Prpiću, ja jako dobro znam što govorim. Nemojte me tjerati da budem u nečeme u čemu ne trebam da ovdje vodimo raspravu. Gospodine Grčević, molim, evo mislim da se držimo vremena, da ste rekli ste... Ne dozvoljavam da mene, ni nikoga kao vijećnika, bilo ko omalovažava ili usporava na neki način da kaže i održi političko predavanje da ne smijem nešto komentirati. Pa nije rekao da ne smijem. Pa molim vas, kad budete vremena imali, evo, tu je lijepo snimljeno, pa ćete vidjeti i nemojte mi trpati u usta, pa, nešto što nisam kazao. Se s tim ne bi složio, da li će smeće poskupiti? Hoće, ja sam to kazao da će poskupiti. Nije bitno, ali gledajte, kritika se svodi na ovo, kaže, to nije točno, kritikuje šta treba i ne treba. Ali ono će poskupiti, građanina ne interesira. Ma kako će poskupiti? Da li je, polako, da li je ono poskupilo na ovoj ili na onoj stavki? A onda je tu onaj ko je prikupljač i on će pojasniti kad izradi plan zašto to mora poskupiti. A mi nećemo... Molim vas. Može biti na idući e sad, da li se netko osjeća prozvanim? Osjeća se prozvanim netko tko je odgovoran za nešto. A, gospodine gradonačelniče, vi ste odgovorna osoba, jedina i pravno i materijalno, za funkcioniranje svih gradskih subjekata. I naša uloga jest bit i pozitivan i konstruktivan, ali i ukazivati. A da li to doživljavate vi teme kao negativu? Molim vas. Držat se teme, molim vas. Evo. Okej. Okay. Ovo je jednako će biti točka. Ali i ovo je bila ne tema malo prije i ovo je bila ne tema. Ako se sjećate prozvani, mi se cijeli dan pozivate nekoga. Pa nećemo tako. Kako? Evo vidite. Evo, pročenik, a to sad vi kažete cijeli dan prozivate. A šta sam kazao neistinu? Šta sam kazao neistinu? Molim vas, evo, ja bih samo točno završio, to, ovo je jednako bilo izvješće, evo, dato. Na znanje. Na znanje, prelazimo na... Evo, dajte mi šta nije evo, ja se zbilja držim poslanik, uvijek dignem ruku i ostavim za kinuta svakim. Evo, ja nemam da, pošto se ovo, evo, šta mu se žali, određeni vijeznici se oblači kako god im je, evo, ovaj... Po redu smo mi tu svi skupa kaoci, gospodine Grčevića, vaših monologa. Svaki put padne u zaborav i padne u sjenu svaka konstruktivna kritika kolega vijećnika. A zbilja ih je bilo. I od kolegice Bižanović i od kolege Miletića i gospođe Cvitković. Znači vi svaki put ne da iznosite kritike, vi vrijeđate na osobnoj razini. Ja zbilja nije po poslovniku, iskreno vam kažem. Kad sam nas to podvođemo? Ne mene. Ne mene. Koga? Narušili ste... A koga sam povrijedio? Recite mi koga? Koga sam povrijedio? Sve sjednice... Vaš vokabular je lijep i uredan. Ja, taj lijep i uredan vokabular niš ne govori. Morate odgovoriti nekome onakvim oružjem kako vam se suprostavi.
Kad vam gradonačelnik kaže gdje treba da je pristojan i uredan, da vas omalovaži, pa kako ste se mi onda ponašali? Dobro, gradonačelniče, znate šta, ja se slažem s tim što sam ja neuredan, jel? Vi ako ste tako odgojeni, ja nisam, ja sam borac. Ja nisam kukavica da se uvlačite nekome i da nekog kažete joj, znate što, kako ste to napravili lijepo, gradonačelniče, joj, kako ste vi, gospodine Miletić, to lijepo rekli. Joj, gospodine Grčević, kako ste vi to? Ma ja to ne priznam. Koliko vi puta pregledate? To kod mene ne prelazi. Vama bi bilo bolje da radite na radnom mjestu nego da sjedite cijelo do podne u gradu na kavi, tako da vam ja sad kažem, ne vucite mančka zaraz. A zato sam vas pitao malo prije koliko radnika imate zaposleni u firmi. Valjda shvaćate šta pitam. Ma šta vi shvaćate? Koliko puta pregledate ove snimke? To vam govorim. Pa vi ste toliko samodopadni da je to dosadno. Jesam. Ja da samodopadan, ja ne bi se s vama tu natezao. Da, ste samodopadni, to svaki put. Urbavite se posla. Gospodine Grčević, molim vas, da moram cijeli dan. Evo i ja sam gotov. Evo, hvala, pa rekli ste to već više puta. Evo, samo, ne, ja neću ništa. Evo, gospodine direktoru, za iduću ovo kad se bude sađivalo, da li je mogućnost negdje da provjerite, recimo da u užem centru grada voze električna vozila, da li je to jeftinije, da li je to isplativije, jer pošta ima sada po velikim gradovima, znači električna vozila, njima je to jednostavnije i manje ošteti okolišu i voz smeće. Šta je znam, recimo tu kroz vatru, kako će vam to, da se može do neka subvencija, pa ti stari kamioni, mi zamijećemo ga s novim električnim, pa će biti jeftinije. Upravo je, da vam odgovorim odmah na to pitanje, u planu je sad u vrlo skorom roku je najava Fond zaštite okoliša, znači da bi se financirala takva vozila na alternativne goriva, znači na struju i da li će to biti... Ima i vodik sada. Ima i na vodik i tako dalje, jel? To je sad plan ministarstva, ali to je preskupo, znači da bi mi sami bez subvencije nadležnog ministarstva išli, ali normalno da ta vozila isto košta, razumijete, jel? Normalno da i nabavka vozila opet vam ulazi u taj trošak, bez obzira u onom omjeru što financira fond se umanjuje, a što financira da li poduzeće, da li jedinica lokalne samouprave. Nema tog natječaja što se tiče koji nismo povukli od strane Fonda za zaštitu okoliša, odnosno nadležnog ministarstva, ali u biti provedbeno tijelo je Fond za zaštitu okoliša. I sad smo evo prepoznati da smo dobili za Šreder, profesor Šreder drobilicu, znači da bi drobili glomazni otpad, da što manje dajemo ovlašteno sakupljaču. Nema tog načina koji mi nismo dobili sredstva, govorim vam. Ali nabavka isto tog kamiona opet će koštati, a ti kamioni su znatno skuplji nego ovi postojeći što su bili. Ima to velike subvencije. Da, ali velim vam, u najavi je, bilo je rečeno da treba već izaći natječaj, sad je mislim za osobna vozila i tako dalje, a poslije toga bi išlo za nas korisnice, korisnice. Jer Hrvatska pošta imaju dosta tako. Da. A nažalost u Europi se svi sa takvim vrsta vozila vraćaju opet na... Jel je mali domet, onda uzmite nama seoska linija kad ide, ako je, ne znam, prosjek 150 km, mora se vratiti na punjeno. Ali evo, jedna sugestija, da pače pratimo i te... O tome moramo raspraviti. Da. Hvala, gospodine Prkuće, hvala gospodine. Hvala vama. Gospodine Božanović. Ma evo, pozorno sam sve to slušala, pa na kraju jedno pitanje, možda i konstruktivna kritika ili sve cilju rješavanja. Ovdje, ako sam dobro shvatila, da sustav nadzora koji će grad tek sada sa video nadzorima poboljšati u cilju pronalaženja ovih korisnika, odnosno onih koji bacaju otpad na divlja odlagališta i sustav nadzora. Kakav vama je naravno u cilju da što bolje sustav nadzora radi, da što više ljudi vama odlaže glomazni otpad, pa kakav je, osim grada, vaš sustav nadzora da to divlje odlagalište manje radi, a da bolje radi Gacka? Pazite, što se tiče, Gacka tu ne može bolje raditi, jer ovakva vrsta otpada... Kakav je sustav nadzora? Razumio sam, samo pitanje. Da pojasnim. Ovo sve što je u prirodi, to je većinom građevinski otpad i glomazni otpad. Razumijete? Tako da svo to zbrinjavanje se plaća. To mi ne možemo zbrinuti na našem odlagalištu. Niti naplatiti to zbrinjavanje, nego ide ovlašteni sakupljač. Jer naše odlagalište je samo za, znači, za miješani komunalni otpad i za određene ključne brojeve, osnovnih 14 brojeva i još koliko ih ima sakupljanje i skladištenje. Ali opet, to je proizvod mora ići dalje na kod ovlaštenog sakupljača. To je problem što je to većinom građevinski otpad, kamen, cigla, ima i plastike, da pače otpadni guma, azbestnog, znači opasnog otpada, što na našoj području imamo sreće da je tu medici, jer oni imaju dozvolu za zbrinjavanje opasnog otpada. Samo hoću reći, što se tiče ti svi divlje deponije na području našeg grada,
ima ih, ne kažem da ih nema, ali evo svjedoci smo da je to problem cijele Hrvatske. Upravo je zato bilo, mi već čekamo, evo gradonačelnik će me ispraviti, negdje 2 godine je najava natječaja da bi ministarstvo raspisalo natječaj za reciklažno dvorište za zbrinjanje građevinskog otpada, znači sve ove vrste otpada, gdje imamo, evo mogu reći, jedini u županiji, projektnu dokumentaciju i građevinsku dozvolu, znači imamo sve spremno, samo čekamo tu vrstu natječaja. Ali evo neke smo razgovorima, ako ne bude u skorom roku, da bi grad sam izgradio upravo da bi riješili naše stanovništvo tih problema. I kad bude legalno odlagalište, izvaže se, po toni je toliko, koliko se odredi cijena i znači neće biti. Ali opet će narod, pazite, evo u prosjeku, mislim da je tabla, evo kolega Žubrić, tabla Salonita kod Metica u prosjeku, nemate me sad hvatati, 10 eura po jednoj tabli dođe to zbrinjavanje, a to cijene su ošle gore. Sad uzmite 200 kvadrata krov, koliko je... Toliko ne košta ni kvadrat, novoga. Da, ma ne može, ne smijete nove ni postavljati, ali zabranje što se tiče. Znam, ali 10 eura imate kvadrat cijenu. Kad završimo ovo sklonište, ja se nadam da ćemo krenuti. Veli vam, to je jedan nevrbezni problem, Suzana. I to. Cijele Hrvatske, nije to samo pogledajmo, evo svjedoci smo svagdje gdje se snima, svagdje je to, ali jednostavno svijest ljudi mora i kažnjavanje mora. Ali i omogućiti mjesto gdje se takva vrsta otpada. Hvala Slavene. Hvala lijepa vama svima. S ovim završili 4. točku, prelazimo na B. Prijedlog odluke o davanju suglasnosti na provedbu ulaganja projekta konstrukcije nadgradnje prometnice, uvećanje podložne konstrukcije i obnova kolnika te poboljšanje sustava odvodnje unutar intervencije 7.3.13, potpora javne infrastrukturi u ruralnim područjima itd. Materijale ste za ovo dobili, gradonačelnik. Radi se o rekonstrukciji rasticane ceste u Doljanima u dužini od 3,5 km, ukupno vrijednost je 631 tisuću eura. To nam je potrebno kako bi prijava na ovaj projekt bila potpuna, zato je potrebna odluka gradskog vijeća. Nećemo glasati, ja imam pitanje tu. Čita se novo, da li mi radimo autoput prema tamo, znači tamo je video nadzor i tamo je brojači vozila, tamo su... Da, odlično pitanje, odlično. Tamo su tu... Odlično, odlično. 100% ne su pozivali javni poziv, a digitalizacija tog dijela prometnice donosi 20 bodova dodatnih, a 100% ne su financirani. Ili ići sa tom prijavom ili odustati, pa posle reći da nismo iskoristili mogućnost da se prijavimo. Htjeli bi reći da nije to naša ideja, tako da... Za brač prometa i... Donosi više bodova, znači da smo više gore na ljestvici i već je mogućnost da... Da će biti prihvaćen. Znam, ali sada mi recite drugu stvar. Sad je popis u stanovništva, tamo ima 75 ljudi, pa da uloži, ja razumijem, podržavam da se tamo cesta napravi i da bude cesta sa stanovništvom. Tamo 60.000 eura ide u nekakve kamere, šta nema ni na autobus. Ne znam u čemu je problem, ako je 100% sufinanciranje i 100%. Pa dobro. A to odnosi na više vodova i otvara veću mogućnost da prođe taj projekt. Mislim da bi gospodin Orešković to pitanje da li postaviti nekome gore u ministarstvu. Da, mislim, razumijem da je to sada kroz luku pa da ima puno ljudi, pa ima puno... Tamo imam po zadnje popisu 75, Bog zna da li ima i toliko sada. To je prošlo prije 3 godine. Ma doće ljudi, kupit će kuće. Koliko vama nije jasno, toliko i nama jasno. Njima uopće ne igra ulogu. Ne, ja ne kažem, Boso, ništa o tome, da to, ja kažem da se to treba napraviti, ali mi nije jasno da toliko... Zato je natječaj tako napisan da vi možete prijaviti realno bez toga, ali dobijete u startu manje 20%. Dobro, razumijem ja za Boga. A 100% je sufinanciranje, znači biti... A da li će onaj tamo kad pogleda, da je taj projekcija 600... Procjena vrijednost 637 tisuću eura. Kada vidim tamo, gdje je to, koliko tamo ima stanovnika. Vi morate probati ako uspije, ako ne. Mislim, ne, vidite nastoji natječaj sve. Za taj natječaj čak ne smije ni biti više od 5000 stanovnika. Znači, ruralno područje. Znam, ruralno područje, sve je jasno sve. Doktor Miletić. U vezi ovoga projekta, što je napravljena rekonstrukcija, ovdje postavlja jedna, za mene je malo
je li to omaška greška ili nije? Slušam. Mora se potpisati izjava, a vi ste nama poslali obrazac izjave. A mi nemamo potpisanu izjavu. Zato je to radna verzija. A? To je radna verzija, da znači da nije potpisao. Ali mi donosimo odluku koju ja imam. Ali ako nije potpisano, znači da nije važeći dokument, nevezano da li je vijeće donosilo odluku nije, jer je ovaj prilog sastavni prilog. Pa ja samo pitam da... Ta izjava je ako... znači da mora biti potpisana, inače prilog nije valjan. U dobro. Da naši možemo odpisati ako mi da nasimo. I to sam bila ima slovnija. Znači, jer se sad može odgovoriti... Ovo je bilo, vam je sasvim da se povuče, da projekt propane, da će već nema izjavlja. Mi moramo iskoristiti sve mogućnosti koje su nam na raspolaganju i povući svaki euro. Bez obzira da li se ulagalo u prozor ili u selo Doljane. Da, ne bi to. Koje zaslužuje da se misli o tim selima. Ja ako dižem glas za Bjanko izjavu... Pa mislim izjava je ta, izjava će biti tako, samo nema njegov potpisa, pošto nije, ne može biti bez odluke gradskog vijeća. Želim tu levo otklonu. Bože, hvala. Taj prilog vam ide u službeni vjesnik, grada Pošta, isto će vam biti na potpisa, mislim, jer... Ali kad se bude prijavljeno... Ja bi dao na... Evo, pokušat ću baš biti kratak i konstruktivan. Može, to tražim. To nije ničija druga zemlja nego naša. Tamo žive ljudi koliko je živi. Dobivamo sredstva, kako ste rekli, u 100% iznosu. Ja ću biti za i da pače, podržat ću takav predlog za svako selo, svako mjesto, makar i jedna kuća tamo bila. Ako netko to financira, ako se financira još naravno evropskim novcom, taj novac treba uzeti. Jer više nikad niko neće napraviti tamo metacest. Znači nikad ne košta nas ništa, neko naše selo, našu ulicu, naš potok, da nam plati da to riješi. Ne vidim u čemu je uopće. Nadamo se da će biti 100 ljudi za... Ne znam u čemu je problem, nije uopće bio problem, ja sam samo pitao okay. Da li to ide sve tamo, kamere, ovo, ono, sad sam dobio odgovor, znači da to ide u kompletu i onda je to okej. Te kamere imaju i jednu drugu svrhu. Zeleno i digitalno, danas je sve zeleno i digitalno i to je smjer koji mi je. Može evo hvala, 6. točku dajem na glasanje tko je za. Suzdržan, nema, svi su za, znači 12 glasova za. Prelazimo na 7. točku, da 6. točku, 25. točku sam dao, malo da ovo zbunim na veze. Tražimo na 6. točku, prijedlog godišnjeg provedbenog plana unapređenja zaštite od požara za područje grada Otrasa za 2024. Ne znam to ja šta dodati. Dugogodišnje, to je samo dignuti ruku. Raskave nema, hvala. Ko je za? Na ovu zaštitu od požara, pa mislim da... To je ta točka. Je. A ja mislim da, predsjedniče, mi smo, koliko sam ja bio u vijeću, uvijek smo imali ovdje vatrogasce zvijeste koji su stali. Recimo, ako ovdje mi glasamo, a nema nikoga iz vatrogasne zajednice, a imamo 3 vatrogasne zajednice, ja mislim morali bi dati, recimo, njima malo prostora, a ujedno kad je već ovdje požaru, želio bi se čestitati otačkim vatrogascima na priznanju koji su dobili Hrvatskom saboru. Gospodin Krmec i gospodinica Marković, pa evo, ja ću glasati na ovu točku, a mislim da bi dobro bilo da vatrogasci... No, mislim, prilog je njihov, tako da ovaj... Evo, to mi se sasno. Dobro, kraći smo ako nema ima. Hvala vam, dr. Milatiće, pridružujem se i ja čestitkama. Evo, 6. točku da... Jesmo glasili, jesmo. Prihvaćeno. Prelazimo na 7. točku, razmatranje izvješća o radu načelnika grada Otočca za razdoblje srpanj-prosinac 2023.
I znači ova, ovoj točki se ne glasa, kao ni o idućoj, samo se prima na znanje. I daje se na javnu raspravu. Da. Rad, izvješće o radu gradonačelnika se raspravlja i na aktualnom satu, ali i na svim, po svim točkama dnevnog reda. Ja sam odgovoran ponajprije prema svojim biračima koji će moj rad vrednovati na sljedećim izborima i to je najviši sud koji može biti kad se govori o radu gradonačelnika. S tim da svi imaju pravo raspravljati o radu. Naravno da uvijek mogu više i bolje, ali kao što je pročelnik rekao, trudimo se svakim danom napraviti što je moguće više, ne samo ja, nego i svi ravnatelji, direktori, pa i građani udruge, sportske udruge, udruge koje se bavaju zaštitom prirode, vatrogasci, Crveni križ, sve to čini naš grad gradom, svi pomažu gradonačelniku i službama da što lakše izvršavamo svoje svakodnevne obaveze. I ja odgovornost sam preuzeo prije skoro 3 godine, još imamo ispred nas godinu dana i onda ćemo na sljedećim izborima vidjeti konačnu ocjenu o radu gradonačelnika. Hvala lijepo. Gospodine Grčević. Evo, sad je ovo vaše izvješće, ja sam ga provisa. Pročita. Ja kad vas kao vijećnik ili građanin, kako vi kažete, ja sam samo svojim biračima, ja bi vas ispravio. Rađe upotrijebite riječ građani, jer ste vi trebali bi biti gradonačelnik svih građana, znači i moj gradonačelnik, iako nisam glasao za vas. Shvaćate? Znači, niste samo odgovorni svojim biračima, nego ste odgovorni građanima. Vi ste gradonačelnik, sada ne stranački čovjek ovdje, ali tako? Ja kao vijećnik i kao građanin sažeti taj rad ocjenja, ovdje ocjena kao i prosudba za zadnje ocjenjivano razdoblje. Ako uzmemo neke stvari od prije, neću ih sad spominjati u razmatranje, i kad vas ocjenjivao, a naročito ću vam kazati zašto ću vam dati, ajmo reci, ni lošu ocjenu, ni dobru. Kad bi vas ocjenjivao sa ocjenom od 10 do 4, a reću vam i zašto. Malo prije sam rekao, u zabavi građana i ovog i onog, ne mogu vam pregovoriti. A, mogu vam kazati ovako, gledajte, ali to turistička zajednica. Ali to koš. To sam malo prije. A nemojte turistička zajednica, pa turistička zajednica je element grada i... Mi moramo svojim građanima i posjetiteljima... A sada ću vam nešto kazati. Šta nikako vas ne pripada i nikako vam ne stoji. To ste kazali 3.8.23. godine. Ne znam kako ste si uopće uzeli za pravo i kako ste to uopće mogli učiniti. Na spomenik poginulim braniteljima i civilima i svim stradalnim u ratu. Doveli ste na spomenik čovjeka koji je glasao, odnosno izišao van po samostalnosti Hrvatske i koji i dan danas negira oslobodilačku operaciju Oluja i proziva cijelu državu za ratne zločine. Ako je netko ratni zločin počinio, pojedinac i ono, taj mora za to odgovarati. Hrvatska država i hrvatski branitelji nikada i nigdje nisu napravili po ničijem nalogu i organizirali nikakav ratni zločin ili neka ubijstva. Ako se desilo, a desilo se, ti pojedinci zato odgovaraju i danas na sudovima i moraju odgovarati po bilo kom pitanju, bilo ko to bio. A
to što ste vi učinili, to vam nitko od branitelja neće oprostiti. I pokazatelj vam je bio i ovakav. Moj gradonačelnik tamo tako jadno i bijedno djeluje da čak ni jedan vijećnik, niko vam nije htio prići. Šta mislite onda, mi danas komentiramo o tome, šta su mislili branitelji i drugi građani o tome? Ja sam samo iskren i kažem vam ono šta ljudi misle. Ja neću titrati. Zato ću vam dati ocjenu 10 kada su činan 4. To je moj sud. Zahvaljujem. Ja još jedan put pozivam na sve naše građane na toleranciju, mir, suživot i bolje sutra krenemo sa budućnosti. Pogrešan način, gospodine gradonačelnike, pogrešan način i pogrešna osoba. To je čovjek za kojega niko nije glasao. To morate shvatiti, to je čovjek dekretom kupljen. Dekretom. Hvala, gospodine. To morate shvatiti. Kako idemo, imamo još jednu točku. Još jedna točka. Kud idem? Pa dobro, ovo je bilo najbolje. Osma točka, razmatranje izvješća o izvršenju plana djelovanja grada Otočca u području prirodnih nepogoda za 2023. godinu. Izvješće imamo, da treba šta dodati. Imam ja. Prošle godine smo donesli na ovaj plan. Želio bi da se iduće godine, na to su prirode nepogode, katastrofe, da se proba uvrstiti jedan heliodrom na području grada Otočca. Evo, ako primjećujete aktivnost aerokluba Otočac, znači ne samo heliodrom, nego i aerodrom i mnoštvo aviona, i u suradnju sa Hrvatskom vatrogasnom zajednicom. Onaj prijedlog da imamo heliodrom, da se zna da je heliodrom, jer prošle godine smo imali, donesli smo odluku o, znači o prirodne nepogode. Pa da stavimo još. Može. Da se stavi jedan, a nikad se ne zna, Bože, da se dogodi. Već sad može, mogu slijetati helikopter. A kroz ovo, znači mi imamo ovdje izvješće. Mi imamo izvješće ovdje o onome, a kaže da smo donesli prošle godine. Za iduću godinu to trebalo staviti u plan. To je imica možda za ovo prethodno. Da, pa prije za prethodno. Ali kažem da bi trebalo staviti za ovu, da se zna i civilna zaštita i policija i vatrogasci i svi da imamo helikopter, da to te sleći helikoptera, da to te vozimo u nesrećine, da se to te prevozimo neke druge stvari, da ima na području grada. A ovo je samo izvješće, znači... Ovo je izvješće bilo za prošlo. Nije bilo elementarnih nepogoda, prošlo godine i ide... Ali, ne da Bože, evo vidite da se presije i u Istri i u Dalmaciji. Ali možemo primiti. Dobro. Ne samo helikopter, nego i avion. Evo svima na sudjelovanju. Hvala svima, ovo time bi završio 16. sjednicu. Na idućoj znamo šta će biti, ovaj djelomično možda bude samo točka ovo. Cijeli otpada. O tom potom. Hvala svima na dolazku. Hvala vam. Доведение.